Koliko dugo ste radili u tekstilu? 34 godine. Pretpostavljam u Prvom maju najprije. Da, u Prvom maju, pa onda u Aha Muri, pa onda u tekstil ovaj gore Mercatus, pa sad ovdje. Kakva su sada vaša osjećanja s obzirom da je ovu kompaniju, odnosno imovinu kupila poznata firma, vi ste ponovo za mašinom kao nekada u Prvom maju. Kako se osjećate? Osjećam se isto kao kad mi je neki početak. Osjećam se, imam posao, ali neki strah osjećam. Znaš, kako ću da se uklopim, kako ću da postignem svoj uspjeh. S obzira na moje godine što sam ja radila. Ipak je ovo nekako drugačije. Zapravo, ima to svoje dobre strane. Da, kao neka nova mladost, ima, da, tako. Da, jer je tu meni matična kuća, pa onda nas... Sam deo moga života, rada je u ovom klubu, preduzetnju. Naravno, bogato iskustvo, neće biti teško da se odgovori zahtjevima. Neće valjda, bit će dobro.